Mogu li Lovrić-Merzel i Sabo načelom presumpcije nevinosti zadržati članske iskaznice SDP-a? O tome će se sutra izjasniti predsjedništvo SDP-a. Da Hrvatska ima etički kodeks političara, oni bi češće podnosili ostavke i bili izbacivani iz stranaka. I to ne bi bila praksa, i to bi bila praksa, a ne iznimka. Iako su dali ostavke na stranačke funkcije, Merzel i Sabo ostaju na pozicijama županice i gradonačelnika. Prepuštamo njima da se odrede prema funkcijama koje obnašaju temeljem činjenice da su ih tamo izabrali građani. Sve veći broj afera osvijestuje potrebu za odgovornijim ponašanjem političara. Kako postići da za vrijeme postupka dužnosnik da ostavku na sve funkcije, mišljenja se razlikuju. Kroz jednu kulturu i drugačiji pristup gdje bi svaki pojedinac onda zapravo povukao ispravan potez sam za sebe. Ne treba se uvijek riješiti zakonom. Pa ne bi bilo loše da se zakon u tom pogledu promijeni, da to precizira. Broj političara kojima se sudi svakim je danom sve veći. Postupci se vode i protiv dubrovačkog gradonačelnika Andra Vlahušića zbog sumnje za zloporabu položaja i ovlasti, istarskog župana Valtera Flege zbog sumnje na nezakonito povećanje plaće, koprivničke gradonačelnice Vesne Želježnjak zbog navodne malverzacije s putnim nalozima, HDSSB-ova zastupnika Ivana Drmića zbog sumnje u podmićivanje sudaca Vrhovnog suda. Ja ću se braniti pred sudom, ovaj postupak nek ide i ovo je dokaz da smo svi jednaki pred zakonom. Moguća umješanost u aferu Fimi Media Ivicu Kirina nije spriječila da postane gradonačelnik i treći put. Ljudi biraju one koji rade i svako, pogotovo na lokalnoj razini, procjenjuje koliko mu ko vrijedi kao gradonačelnik. Na to možda računa i Željko Sabo, za kojega se već šuška da na izbore izlazi s nezavisnom listom. No pravo je pitanje zašto građani ponovno biraju one umješane u afere. Je li u pitanju kratko pamćenje ili pak potpuna moralna ravnodušnost? U studiju pozdravljam članicu Upravnog odbora Transparency Internationala Hrvatska, profesoricu doktoricu Liviju Kardum. Dobro vam večer. Dobro večer. Slažete li se da je potrebno donošenje etičkog kodeksa za političare? Očito zakoni nisu predvidjeli ovakve slučajeve Sabo i Merzel. Transparency International Hrvatska pozdravlja donošenje etičkih kodeksa. I to ne samo za stranke i za njihovo članstvo, nego za javne dužnosnike i to na svim razinama, od lokalne razine do najviše državne razine. Danas se često spominje termin politička elita. Međutim, to ne znači da su političari najbolji, nego da bi trebali biti najbolji i da ne bi smjeli imati nikakve privilegije, više privilegija nego što imaju ostali građani. A pogotovo da ne bi smjeli iskorištavati javnu funkciju za svoju osobnu korist. Sabo i Merzel dali su ostavke. Je li to dovoljno? Bi li trebali biti izbačeni iz SDP-a? Na taj problem, kao i na slične probleme, Transparency gleda načelno. I Sabo i Merzel dali su ostavke na funkcije u svojim strankama, svojoj stranci. Međutim, to nije bitno za našu javnost. Mnogo je bitnije to da u trenutku kad su se dogodile te afere, niti Sabo niti Merzel nisu ponudili ostavku. Što se tiče vukovarskog gradonačelnika, Gradsko vijeće Vukovara nije izglasalo proračun i zbog toga će vrlo brzo doći do izbora pa će se birati i gradonačelnik. Mnogo kompliciraniji je slučaj sa županicom Marinom Lovrić-Merzel zbog toga što ako ona sama ne ponudi ostavku, nju mogu smijeniti samo građani i to referendumom. I to zbog toga što zakon predviđa da može ostati na svojoj funkciji sve do pravomoćne presude. Javnost ne bi smjela biti talac osobnih taština jer to jednostavno nije pošteno. Bi li ostavku trebala podnijeti koprivnička gradonačelnica Želježnjak koju se sumnjiči da je na putnim nalozima prisvojila 4.000 kuna ili je to tako zanemariv iznos da je se može oprostiti? Transparency zagovara nultu stopu tolerancije za nepoštenje. I za najmanje nepoštenje treba se odstupiti s javne dužnosti. Ako ste obnašali javnu dužnost i okoristili se s time, bez obzira o kakvoj se vrijednosti radi, to je neoprostivo, to se ne može zanemariti i to je nedopustivo. U razvijenim demokracijama
dužnosnici odstupaju sa svojih pozicija bez obzira na vrijednost onoga čime su se okoristili i to zbog toga što se radi o novcu novcu poreznih obveznika i javni dužnosnici se moraju sa posebnom odgovornošću odnositi prema tom novcu. Zašto građani i dalje onda biraju na izborima političare koji imaju optužnicu ili čak presudu? Pa građani su u teškoj situaciji jer moraju birati između onoga što im se ponudi. A problem je stranke koje će kandidate istaknuti na izborima. Da građani nisu zadovoljni izborom vidi se po tome što je izlaznost na izbore vrlo mala i to se mora promijeniti. I stranke imaju vrlo veliku odgovornost zbog toga što je vrlo, vrlo opasno ako građani steknu dojam da se izborima ne može ništa promijeniti. Nitko nema pravo ugrožavati demokraciju. I zbog toga, bez obzira na naše nezadovoljstvo, mi svi moramo izlaziti na izbore u što većem broju i kazniti one političare koji to zaslužuju. Još jedan apsurd našeg društva je to da javni dužnosnici ne moraju podnijeti potvrdu o nekažnjavanju, a mi svi ostali građani moramo za najbanalnije poslove priložiti takvu potvrdu. I zbog toga Transparency International predlaže da se izradi registar javnih dužnosnika u kojem bi bili svi podaci o tome i o školovanju, i imovinskom stanju, i o političkom putu svih dužnosnika i to potpuno transparentno, potpuno javno, da svima bude na uvidu. Doktorice Kardum, hvala vam puno na dolasku u Treći dnevnik.